trag o nastanku balade Pivljanka vodi do Najdajnog kuće, u kojoj je od 1939. do 1966. živjela Vinka, kćerka Danice i Blagoja Koprivice, a dalje do seoskog groblja pored crkve Svetog Jovana Krstitelja, odakle mlada Vinka po svojoj želji gleda na rodno Nedajno. Ona je bila izuzetno lijepa djevojka, visoka, vitka, sa nekim očima koje prosto prodiru kad te gledaju i dugo se pamte. Kad je umrla, tako mlada i tako puna života, istinski je cijelo selo tugovalo. Tako da godinu dana nijesu bila nikakva sjela, nikakva igranka i nikakva pjesma. Svojim odlaskom kao da je snizila i radost i sve u selu. U kući i oko nje svaki detalj čuva sjećanje na djevojku osobene ljepote, otmenosti i živahnosti kojom je grabila život i ispisivala tragove za nezaborav. Pisma, fotografije, škrinja, odjeća, pokućstvo, drveće, Vinkinom rukom zasađeno, oživljavaju priču njenog kuma Milorada Davidovića i bratanične Vinke Koprivice Škorić, kojoj je otac, autor pjesme Pivljanka, nadjenuo ime svoje sestre. A pjesmu, bolovala mlada Vinka rodom Pivljanka, napisao je Vinkin brat Momir Koprivica, magistar pravnih nauka, pukovnik, vojni tužilac, autor monografije o Koprivicama u Pivi. On je upoznao Božidar Ivanišević, ali to nije toliko teško ni strašno. Radio je u vojci, tu je bilo banketa. Crnogorci se među sobom svi druže. I zamolio ga da komponuje pjesmu za sestru njegovu. Posle par mjeseci stigla je lepa vest da je ona pisao uspješno, snimio. I pjesma je pevana na Iliđi. I pobedila je. Pa šta ćete više od jedne pjesme nego da u krajnjoj liniji postane narodna. Tako da si za par godina, možda sad i znaju, možda niko neće znati ni za pisca teksta, ni za skladatelja, što nije ni bitno, ali će, po mom mišljenju, Vinka kao pjesma i legenda o toj mladoj djevojci postati vanvremenska. Narodi danas iz pjesme ispreda priče o životu i sudbini za neke znane, a neke neznane djevojke koja je postala pjesma, a Nedajno pamti.